Bok, ja sam Franko Marinović, imam 17 godina i plesom se bavim već 6 godina. I bio sam državni prvak u Ateno plesovima 2018. godine. Bok, ja sam Stefani Herman, dolazim iz Varaždina, uskoro ću 16 godina. Sportskim plesom bavim se već 9 godina i dvostruka sam solo prvakinja u latinoameričkim plesovima. Pa jednostavno zato što u plesu mogu pokazati emocije što osjećam dok u drugim sportovima ne mogu i što mogu interpretirati neke kreativnosti i što jesam i što mogu pokazati. I naravno zbog cure koja će drugi sport ima neko ples. Isto mogu se izraziti pomoću pokreta. Pa mislim naučio sam se disciplini, redu, radu. Počeo sam biti veći radnik, a isto sam nekako naučio kakvi se ljudi mogu biti. Upoznao sam inak dobre i loše ljude, pa isto tako ne znam se naučio nositi sa stvarima na drugačiji način. Već sam naučio da budem odgovorna, uporna i marljiva osoba usmjerena prema zadanom cilju. Pa najviše sam ponosan što sam bio državni prvak u latino plesovima i što sam predstavljao Hrvatsku na svjetskim prvenstvima u standardu i latino. Pa ponosan sam na mnogobrojne domaće i međunarodna natjecanja, a najviše na državno prvenstvo. A definitivno latinoamerički. Latinoamerički. Pa najveći izazov u plesu mi da na svakom treningu budem bolji od samoga sebe i da pokažem na svakom treningu svoj maksimum. Što bolje prikazati sportski ples, ostvariti što bolje rezultate i jednog dana možda biti uzor nekoga. Pa naš trening su tako, na primjer, jedan par puta tjedno u Varaždin jer je Stefan iz Varaždina, a par puta tjedno dolazimo ovdje u plesni klub Zagreba i Nikola trenirat i tako svaki tjedan prilika. Pa naš, to jest moji plesni uzori su naravno moji treneri Nikola Sesenja, Viktor Vanja i Jamina, a ovako od drugih, ajmo reći, današnjih top parova su na primjer Gabriele Goffredo i Nino Langela. Također moji plesni uzori su treneri Nikola Sesenja i Jamina i mnogobrojni svjetski plesači. Kad bih htio plesti jedan ples cijeli život, to bi bilo negdje, ja mislim, samba ili čača, ovisi o danu i raspoloženju. Isto samba. Najdraža pjesma mi je Leila, jedna ruska pjesma za ruku. Ja jako volim plesat jive na pjesmu Runaway Baby. Kazalište. Koncert. Najdraža knjiga mi je Dostojevski, Zločin i kazna. Ja nemam najdražu knjigu, više volim istraživati po internetu o plesnim videima, plesačima. Moj idealan dan bi bio, na primjer, da se probudim, izađem na balkon, pogledam na more i onda poslije idem na plažu sa prijateljima i obitelji i naravno plešemo cijeli dan. Moj idealan dan započinje treningom, a završava druženjem s prijateljima. Pa najljepša uspomena mi je definitivno bilo kad sam pobjedio na državnom prvenstvu i da. Pa ne mogu izdvojiti baš najljepšu uspomenu jer ih ima jako puno. Svako natjecanje je samo po sebi posebno. Za 5 godina bih volio biti negdje na vrhu plesa u svijetu i htio bih učiti mlađe generacije plesu. I također ići na fakultet i biti dobar student. Za 5 godina vidim se na plesnom podiju i kao dobra učenica na fakultetu. No!